Dakle, bez pomoći Hrvatskih voda puno toga ne bi bili ni u stanju napraviti sami. Hrvatske vode definitivno nose jako značajan dio ovoga projekta. Mi jesmo naručitelji, mi pratimo cijeli projekt, o njemu vodimo brigu i odgovornost je naša, ali suport nam je ovaj isto tako jako važan. Evo, ovdje pozdravljam gospodina Vukmirića. Mi nećemo sada ovdje držati dio protokola, čisto da vas samo upoznam. Znači, to ćemo odraditi dole na samom gradilištu, pa da ne ponavljamo neke stvari, dole ćemo i održati određeni dio govora. Ovdje smo, evo, nas dvojica. Gospodin Vukmirić je zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda i tu je, da tako kažemo, predstavnik Hrvatskih voda definitivno, najviši. Evo, mi smo tu da možda odgovorimo na neko pitanje, ovo sada je više individualna izjava. Evo, izvolite. Hvala lijepo, Davor. Evo, ja bih vas prvenstveno, dopustite mi to, pozdravio u ime čitavog tima Hrvatskih voda, prvenstveno kolege Zorana Đurokovića, generalnog direktora. Zahvalio bih, Davore, direktoru, kako tebi, kako i kolegi Mateju Severoviću, na izuzetnom partnerstvu koji Vodovod Zapadne Slavonije gaji sa Hrvatskim vodama, isto tako i gradu Nova Gradiška. Naime, uvijek je zadovoljstvo doći kada dolazite u sredinu za koju znate da su alocirana sredstva, kako bi rekao, osuđena na uspjeh. U ovom slučaju i naše iskustvo sa Vodovodom Zapadne Slavonije potvrđuje to, dakle, da svi projekte koje su Hrvatske vode radile na ovom prostoru su ili završeni u roku ili iz roka koji je opravdan produženi, ali nikad nije dovedeno u pitanje kvaliteta radova i upravo i eminentne tvrtke koje će biti na ovom projektu uz također već spomenuti eminentan nadzor s kojim Hrvatske vode imaju sjajna iskustva i jamče da imamo još jedan od uspješnih projekata. Sve vam je to na tragu i mislim da nikad nije dovoljno još jednom ili koliko puta spomenuti i zahvaliti Vladi Republike Hrvatske, Vladi premijera Andreja Plenkovića, što smo u stvari došli u situaciju da ta silna sredstva koja imamo pravo povući stavimo u funkciju. Također i samo Ministarstvo gospodarstva državnog razvoja, kojima Hrvatske vode upravo za ovakve projekte, ali u stalnoj dinamici naše aktivnosti rada da izvješće svaki tjedan, potvrđuju dakle, da smo na dobrom putu i da u stvari nemamo svetije dužnosti, nego da taj novac povučemo, stavimo ga u funkciju u zadanim rokovima i u kvaliteti koja se od nas očekuje. Prvenstveno je prito važno graditi to jedno ozračje, ja bih rekao, spominje se mogućnost produženja rokova. Hrvatske vode će apsolutno suportirati sve što je u zakonskim okvirima i što je, da tako kažem, prvenstveno u interesu projekta i naš sustav i sustav sektora 5.2, znači, će odraditi svoj dio posla kako bi taj projekat bio uspješno dovršen. Htio bih napomenuti tako da jedno bogatstvo tih EU projekata je ne samo u iznosima koje se za svaki projekt alociraju, nego isto tako i u svemu što iz toga proizlazi na, ja bih rekao, cijelom području Republike Hrvatske u svakom segmentu od građevinske operative i svega ostalog što te projekte prati, a ima izuzetno pozitivan učinak, što me moram reći jako raduje kao člana uprave Hrvatskih voda, na jednu, ja bih rekao, transformaciju i tranziciju koja će se događati, koja se već događa i dogodit će se, a to je u stvari da uobičajen redovni programi Hrvatskih voda dobiju novu kvalitetu, novi standard, jer će sve što će se u buduće raditi, a i već je to sad da tako započelo, s aspekta redovnih programa raditi po EU standardima. I to je veliki iskorak i to je jedna velika, ja bih rekao, i reforma ne samo od Hrvatskih voda, nego na cjelokupnom tržištu vodno-komunalnom ili vodnom gospodarstvom, kako želite. Zahvaljujem na svemu što smo zajedno do sada odradili, dajemo punu potporu, maksimalno se stavljamo na raspolaganje sa svom ozbiljnošću da i ovdje doprinesemo koliko možemo i spremni smo u našem segmentu odgovornosti Hrvatskih voda, punu odgovornost preuzeti. A vama sve
čestite za ovo što ste sad napravili i želje za što uspješnijim dovršetkom projekta u rokovima zadanim sa ugovorenim cijenama i sa vrhunskom kvalitetom.